I tako odjednom živimo u strahu od oluja. Imamo novo normalno. Svi prate radarske i satelitske snimke. Bez konzultiranja aplikacije za vrijeme ljudi više ne idu ni na kavu. Auti se oblače u deke i madrace da se zaštite od tuče. Petar Pankota ima priču. I dok je poslije podne sunce sjalo i vrijeme bilo slatko, svi koji su se našli u centru Zagreba bili su svjesni upozorenja da prijeti nevrijeme. I na razne načine pratili što stiže. Pa što imam pri ruci, sad je trenutno telefon, mogu na internetu pogledati. A... I onda vjerujete službeno DHMZ ili kako? Pa, vidiš da niko ne pogodi točno. Preka aplikacija. Dvije imam koje sam se skinula i non stop buljem u to, ali... Jesu pouzdane? Pa kaj ja znam, ne znam. Jedna kaže da bu kiša padala sad, druga kaže sad vremena, a tu su negdje. Čak i turisti znaju i prate što se posljednjih dana događa s vremenom. We take care today, we thought it is better to look at some museum, something like that, and not to be in the city parks. Mm-hmm. Yeah. But for now the weather is... A zadovoljavajuće stanje još ni izbliza nije u Slavoniji, gdje brinu prognoze koje dolaze, a oporavak je jedva počeo. Pokušavamo isušit, sanirat, da makar u malo nečem boljem možemo spavati i živjeti. Mijenja se svakodnevica. Novog nevremena plaše se i konobari na terasama u centru Zagreba, posebno nakon prošlotjednog iskustva. Tu su letile stolice, računi, boce, ovaj suncobran je također pao. Znači sve se to odvilo nekako brzo. Stolice smo mislili na hrpu nekako složiti, već ako imamo upozorenje neko kad će to krenuti, da se znamo, kako ste rekli, pripremiti to sve. Reagirat brže. Neki sa strepnjom nove nepogode iščekuju u vlastitom domu, iako se u stanu ne može spavati još od prošlotjedne oluje. U zgradi u Španskom, koja je ostala bez krova, gospođa Dijana živi kat ispod. U stanju je već prodrla voda, od prošlog tjedna spremna je za novu oluju. Ja sam napravila kao neke ljevke jer mi je to jedini način na koji ja mogu kao početi skupljati vodu. I složili ste ovo ovak zato što očekujete da će baš na ovom mjestu... Nice. Tako je, znači to su mi biti najbolje kante, to je služilo za dječje igračke. Igračke smo sve tamo popraznili po sobi, po drugim papirnatim vrećkama, je tako je. A već postojeće štete su na svakom koraku. Još se itekako uklanjaju posljedice nevremena od prije 6 dana. Prijavljeno je više od 3.500 šteta na imovini. Ima itekakvih stvari za ukloniti koje nisu napravile štetu na imovini, poput ovog stabla koje je palo na livadu, ali s druge strane... Ona napukla grana stoji točno iznad nogostupa i sa sljedećim jačim vjetrom može pasti. I to ravno pred vrata gospođe Evice, koja, kao i mnogi drugi umirovljenici, sve informacije o novim olujama prima isključivo preko televizije. Ja nemam ni interneta, niti pametnog telefona da bi preko toga, jedino mi djeca onda... Ako je neka preko Facebooka ili neka javljaju. A gotovo svi ostali posljednjih dana grozničavo prate razne izvore. Od službenih neizbježna je stranica i društvene mreže DHMZ-a, pa je onda tu i portal američkog Weather Channela. Puno je i aplikacija od AccuWeathera preko Weather and Radara do Rain Alarma koji prikazuje isključivo kretanje oblaka. Svakako nije način da se gleda samo jedna aplikacija samo iz jednog izvora, dakle treba kombinirati više informacija iz više pouzdanih izvora, što pouzdanijih mogućih. Ako su to državni zavodi za meteorologiju, onda je to još bolje. Svima koji se pitaju može li led veći od šake pasti i u Hrvatskoj, stručnjaci će reći može. I to bi moglo biti novo normalno. Ne smijemo plašiti naše građane i gledatelje, sigurno. Jučer smo bili suočeni, ne jučer, u prošlosti gledali smo tornada u Americi. Neke stvari se događaju sada već i u Europi. Ne tom čestinom, ne još uvijek tom žestinom. Iz DHMZ-a ipak stidljivo najavljuju stabilniji kolovoz u odnosu na srpanj. Ali s majkom prirodom nikad se ne zna.